Ja vas pozdravljam, budući predsjedniče. Ja bih htio naglasiti nešto u čemu se vi razlikujete od protukandidata. Najprije ću reći od onom dvojici protukandidata koji su ispali iz igre. To su Ante Đapić i to Ivan Grubišić. To su kandidati koji su izravno za Josipovića radili, međutim, i pošto su ispali, isto su vam napravili par malu štetu. Ali ja se nadam da će svršiti na devetom odjelu u paklu. Jer oni su kandidati hrvatskog prokletstva. Gospodine, idemo na pitanje, ili može? Recite mi, htio sam reći razliku. Vi jedini imate nacionalni program, a ima ga Ivo Josipović. I on ima nacionalni program. Međutim, razlika je što je njegova domovina suprotna od vaše ili druga. I njegova država druga. On je jugonacionalista i on ima takav program. Vi jedini imate hrvatski program, a Kolinda je podmetnuto kukavičje jaje hrvatskom narodu. I njezin šef stranke je od prvog puća u Hrvatskom saboru radi za englesku tajnu službu i radi na rušenju hrvatskog suvereniteta i to su manje više i uspjeli. I jedino hrvatski narod može očekivati od vas promjene. Hvala vam lijepo. I evo pitanje. Šta ćete poduzeti sa bivšim predsjednikom države koji uživa blagodati koji ne zaslužuje? Hoće li se pokrenuti? Normalno, vi ne možete ga strpati u zatvor, ali možete dati inicijativu da se pokrene istraga protiv njega kao veleizdajnika. Protiv njega i Ive Sanadera. Dva najveća izdajnika hrvatskog naroda, možda stoljeća sedmog. Hvala najljepše. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Teško je reći kad samo sebi govoriš u čemu se razlikuješ, ali u jednome se sigurno razlikujem. Za razliku od ovih troje kandidata koji su navedeni i dovedeni od nekoga, a znamo od koga, ja sam slobodan Hrvat. Dakle, mene niko ne kontrolira, mene ne može niko prizvati, mene ne može niko ucijeniti i jedino što ću ja raditi bit će interes hrvatskoga naroda. A glede Stipe Mesića, isti dan kad postanem predsjednik države Hrvatske, odnosno svih Hrvata i svih državljana Republike Hrvatske, pokrenut ću inicijativu da se ukine takozvana funkcija doživotnog predsjednika. A glede njegovih zlodjela, već dio procesa se vodi u Finskoj. I vjerujte mi da procesi koji su počeli u Finskoj i sada koji se vode u Njemačkoj, na Bavarskome sudu, pokrenut će se procesi u Hrvatskoj za sve, ne samo za Stipu Mesića ili Ivu Sanadera, nego za sve one koji su ubijali, koji su kršili ljudska prava, koji su krali i koji su varali.